Najviše knjiga prošle godine pročitao šestogodišnji Dorijan Jumić. Sa 209 pročitanih naslova Dorijan je proglašen čitateljskom nadom. Već ima svoje najdraže knjige. Grčka mitologija, iskupljeni svjetovi i zaboravim. Titulu mlađe najčitateljice odnijela je devetogodišnja Lea Pavlinek. Ovo je priznanje, kaže, puno znači. Jako volim čitati knjige, a mislila sam uvijek da malo čitam, pa i prije nisam volila čitati, pa mi zato to dobro. 13-godišnja Mirela Bela je nagrađena u kategoriji stariji najčitatelj. Najdraži su je prizne ljubavni romani. Na tjedan 3-4, a jednu knjigu pročitam u 2 dana. Koji bi naslov možda izvojila ovako da ti najdraža od svih? Tajni dnevnik Adriana Mole. Akcija Najčitatelj, kažu u knjižnici, nije natjecanje. Osim broja pročitanih naslova, veliku ulogu imaju i drugi čimbenici, a sve u cilju poticanja čitanja među djecom i mladima. Bitno je da su te knjige posuđene, pročitane, da ti korisnici, u ovom slučaju naši najčitatelji, koriste i druge sadržaje knjižnice, da s knjižničarima razgovaraju o pročitanom, da na vrijeme vraćaju knjige, da nemaju plaćeni zakasnina. Svi najčitatelji danas su dakako i nagrađeni, i to prigodno, knjigom i besplatnom godišnjom članarinom u knjižnici. Gisko poziva i ostale da uživaju u dobrom štivu, te se pridržaju njihovu veliku obitelj koja broji više od 10.000 članova. Za njih su uvijek spremne brojne akcije, a jedna od njih je upravo pred nama, Noć knjige, koja će se održati 23. travnja. Dorijan.